Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog izdanja informativno-mozaične emisije Čakula na Jadranu. Evo ukratko o temama i gostima. U četvrtak 30. svibnja Zajednica sportskih udruga Kaštela organizira 18. olimpijski festival dječjih vrtića. A o svemu više govorit će predsjednica Zajednice sportskih udruga grada Kaštela, profesor dr. Mirjana Milić i koordinator u organizaciji olimpijade Igor Šimunović. Nadalje, o projektu ICT Županije govorit će Helena Librenjak, direktorica IT tvrtke Atos Split, koja je više puta uključivana u ove aktivnosti, Damir Brčić, voditelj projekta ICT Županije i profesor dr. Saša Mladenović sa Splitskog prirodoslovno-matematičkog fakulteta i voditelj Edit osnovne škole. U temi tjedna danas govorimo o izborima za Europski parlament, o izlaznosti i rezultatima, a objavit ćemo i reportažu sa nedavne komemoracije blajburškim žrtvama. Evo, to je ukratko sadržaj današnje Čakule, a najprije slijedi vremenska prognoza do kraja tjedna. Sutra u srijedu 29. svibnja bit će promjenjivo i nestabilno te svježije. Povremeno će padati kiša i pljuskovi praćeni grmljavinom. U nastavku tjedna postupan prestanak kiše i smanjenje na oblake, najprije u zapadnim predjelima, pa će u petak kiše biti još u Dalmaciji te Slavoniji i Baranji. Zapuhat će umjeren, na udare ponegdje i jak sjeverni i sjeverno-istočni vjetar, na sjevernom Jadranu umjerena i jaka bura, koja će se u četvrtak proširiti i duž Dalmacije te pojačati. Za vikend ponovo osjetno toplije i sunčanije. Od koje si loze nikad, Dalmacija kamen bili, nema toga Amerika. Poštuj ime roda svoga, šta je dana dalekoga. Doša na to more plavo, ovinča ga legendom i slavom. Kapja vina, cvita kružmarina, tvrda stina, klapa mandolina, to je sine Dalmacije ime, Bog joj čuva oseke i plime. Bog mi svidok da ne laže, puna vesla naši žuja, grmilo je, bilo je oluja. Kapja vina, cvita kružmarina, tvrda stina, klapa Kružmarina, tvrda stina.
i plime kaplja vina. Kaplja vina, svita kružmarina, boja bila. Boja bila, od Jadrana vila. To je sine Dalmacije blago, pa ko žali. A u utorak 4. lipnja Zajednica sportskih udruga grada Kaštela organizira 18. olimpijski festival dječjih vrtića. Kako će to sve izgledati? Evo čućemo od predsjednice zajednice Mirjane Milić, docent doktor. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan. I koordinatora organizacije olimpijade Igora Šimunovića. Lijep pozdrav i vama. Dobro nam došli. Evo iskustvo je već tu, 18. je godina. Koji vrtići sudjeluju ove godine, da malo čujemo? Imamo ove godine 5 vrtića. Ovo je 18. po redu, kako ste rekli, i evo grad Kaštela s ponosom može kazati da smo od prvog dana uključeni u ovu manifestaciju pod naslovom I ja ću biti olimpijac. Do sad je, počeli smo sa nekakvih par gradova, sad ima skoro 30 gradova u Republici Hrvatskoj, negdje malo manje od 20.000 djece. I evo, svake godine sve više i više vrtića koji su uključeni. Ove godine, kao i svi, imamo mali problem sa vremenskim neprilikama, tako da smo po prvi put pomakli datum održavanja. Trebalo biti u četvrtak, tako. Dobro. I sad ćemo imati ovaj put u utorak 4. Evo da malo čujemo koji su vrtići u Kaštelima ove godine. Pa ja bi taj dio ostavila koordinatoru da vam kaže vezano za... Pa ovako nastupa 5 vrtića, jedan je privatni vrtić Čarobni pijanino i 4 su vrtića grada Kaštela, to su Tamariš, Strešnica, Maginja i Maslina. To su uglavnom veći vrtići jer pravilo olimpijskog odbora je sljedeće. Mora nastupiti 20 dječaka i 20 djevojčica, što nije lako skupiti 40 djece iz jednog vrtića. Moraju biti preškolci ili tu negdje. I svaki od djete nastupa u drugoj disciplini. Koje su to kategorije, odnosno discipline? Znači, discipline su ono što je dostupno tome uzrastu. To je trčanje na 25 metara, skok udar s mjesta. Trčanje na 50 metara, skok udalj s mjesta, bacanje loptice udalj, štafeta 4 puta po 25 metara i nogomet. Muški i ženski. Djevojčice isto igraju. Naravno. Nogomet i to čini mi se prošle godine su čak bile najbolje, ako dobro pamtim. Natječu se posebno uzrastu djevojčice, posebno muški, ali i da igraju između sebe, ne znam koji pobjedi. A ima li nekih sportova gdje je ta podjela bila očita kroz ove godine, recimo da neki sport ide bolje djevojčicama, odnosno dječacima? U tom uzrastu se ne ispoljava, recimo, da je neko po spolu bolji, zato što su u tom uzrastu su svi podjednaki. Tako da spolost još ne dolazi do izražaja. Dobro. A kako će izgledati svečano otvaranje, dakle 4. lipnja, kazali smo utorak, to zaista bude u punom smislu riječi svečano otvaranje. Isto kao prava olimpijada, bude protokol otvaranja, započeto sa defileom, gdje svi sudionici dolaze po ustaljenom redu, po abecednom redu, kao i na olimpijadi. Nosi se zastava se poslije podiže na jarbol, dolazi svečana zakletva, nosi se baklja, ta se pali vatra, vatra počinje znači sa početkom igara, gasi se sa završetkom. Jedno dijete, obično to bude onaj koji je, obično tu čast dobije onaj iz vrtića koji je godinu dana prije toga bio pobjednik, sveukupni, čita zakletvu u ime svih sudionika. I oni se natječu tu, to bude 2 sata baš festivala sporta i djece. Tko su suci,
kako ide taj sustav bodovanja, evo kako to funkcionira? Pa ovako, sve je to unaprijed predviđeno. Znači, za svako osvojeno mjesto dobijaju se bodovi, ti bodovi se na kraju zbrajaju. Pojedinačno se određuje pobjednik kod djevojčica, pojedinačno kod dječaka se ukupni pobjednik. Suci su suci sa atletski zbor sudaca grada Splita nam ustupa suce, daje nam suce. Malo nogometni suci nam isto dolaze i ovaj, i oni nas sude te utakmice. Naravno, oni se moraju prilagoditi tome uzrastu i pravila su uglavnom i njima prilagođena. Tako da... Inače, u publici tko sve sjedi? Koga se može vidjeti? Susjedi, roditelji, babe, dede, prijatelji. Da. Tu bude otprilike, mi smo ovako, za tih 200 djece koji tu nastupaju, tu bude nekih oko 300 gledatelja. Sad, tu bude po dvoje, negdje po jedno iz obitelji, ali uglavnom svak dođe to vidjeti, slikat, svakome je drago da mu je dijete ovaj, popelo se na pobjedničko postolje. Nezaobilazno pitanje, financije, kako evo zatvarate financijsku konstrukciju olimpijade? Ja moram reći da zajednica športskih udruga grada Kaštela zadnje 3 godine iz vlastitih sredstava financira upravo ovu dječju olimpijadu. Prije smo se natjecali na natječaj Županijskih saveza, dobili smo novac od Hrvatskog olimpijskog odbora. Međutim, zadnje 3 godine mi to imamo u svom financijskom planu, tako da su osigurana sredstva, jer smatramo da je ne samo da se moramo briniti za školsku djecu, za aktivne sportaše u svim klubovima, nego upravo za ove male. Tako da, to je nešto što nemamo problem, ja mislim, jedna od rijetkih gradova. Znam da u Splitu, recimo, ta tradicija je prekinuta i šteta. Tako da smo mi u Kaštelima stvarno ponosni da smo u kontinuitetu 18 godina. A što su nagrade, tko ih uručuje? Evo, čuvena diploma će biti uručena svim sudionicima. Pa evo, svake godine, pošto je imamo ogromnu podršku i grada i samog gradonačelnika, imamo pročelnice za sport i kulturu gospođe Sandre Zokić, odnosno sadašnjeg gradonačelnika gospodina Denisa Ivaniševića. On obično dođe otvoriti, jeli, kao gradonačelnik, a nas dvije se nekako podijelimo u tim dodjelama. Malo ona, malo ja, ili evo, zovemo nekakve naše aktivne sportaše, reprezentativce, počev od, ne znam koliko ste upoznati, ali recimo grad Kaštela se može pohvaliti sa 5 prvoligaških ekipa, tako da imamo jako dobre rezultate. A same nagrade, što su nagrade? Nagrade su pehari. I to je poticaj, ja? Nagrade su pehari, znači za osvojeno prvo mjesto, za osvojeno sveukupno prvo mjesto vrtića i svako dijete dobije medalju od 1. do 3. mjesta. Ali kako je sam sustav natjecanja napravljen, svako dijete može nastupiti u samo jednom disciplini, pa onda uglavnom se dogodi da svako dijete odnese tu medalju doma. A inače, zajednica sportskih udruga grada Kaštela, koju ste na čelu, kako funkcionira? Evo, u nekoliko crtica kako biste predstavili? Pa evo, ja moram priznati da prema Hrvatskom olimpijskom odboru, prema njihovom kriteriju, da naš kriterij sami financiranja i bodovanja sportskih klubova je proglašen kao jedan među najboljih 5 u Republici Hrvatskoj. Prilično smo transparentni, to je riječ koja je zadnje vrijeme onako popularna. Međutim, evo, na puno dosadašnjih skupova zadnjih godina Kaštela su primjer dobro organizirane zajednice sportskih udruga u malome gradu i sa malim sredstvima. Znači, što se tiče samoga grada, grad izdvaja negdje oko 5,20%, što je recimo ono maksimalna nekakva granica. Imamo podršku od grada i imamo problem jer imamo jako uspješne sportaše i onda samim tim rastu i obveze. Tako je, tako je. Kako teku pripreme, evo, za 4. lipanj, imali uglavnom tu posebnih priprema? Uglavnom sve je spremno, zato što je trebalo biti ovo organizirano za 30. petoga za ovaj četvrtak. Međutim, zbog vremenskih prilika
pomakli smo je na utorak 4. lipnja. Uglavnom sve je spremno i da. Organizacija bi trebala započeti bez ikakvih problema. Podijelom medalja će čak obaviti ovaj sportaš Kaštela, isto tako će doći na podijeli medalja. On je isto jedan od uzora djeci, Luka Žuljević. Prošle godine je bio prvak svita u kontaktu. Mlad momak koji je ima, koji je ona, ima respektabilan rezultat, tako da smo njegove godine ovaj, pozvali da i on tu bude. Ali moram reći kolegici isto ovaj, kako sam sa ovim koordinatorima umrežen ono manje više, grad Split je samo jedne godine imao problem sa organizacijom olimpijade, prošle godine isto bila, dobre. Pa će biti i ove godine vjerojatno i oni imaju sutra na ovaj programu ako je se ne odgodi za sljedeći tjedan. Uglavnom djeca dobiju osim medalja oni koji je zaslužu, ostane i majica koju je i kapa koju je dao Hrvatski olimpijski odbor. Svako dijete ima jednu zahvalnicu dobije koja ima na sebi logo ono festivala dječjih vrtića i ono ja želim biti olimpijac i ja. I ja ću biti olimpijac. Baš poznati moto. Što je zapravo cilj olimpijade vrtića, pa i u ovom pedagoškom smislu, ne samo sportskom? Osim znači ovoga što djeca sudjeluju, što se to vidi tamo, oni se pripremaju. Osim ovog sportskog dijela, znači što oni trče u vrtićima, u dvorištu, u dvoranama koje imaju u vrtiću, bacaju lopticu, skaču s mjesta, oni imaju i radionice. Tako da kroz ove radionice oni se upoznaju sa tim motom ja ću biti olimpijac, šta to znači taj olimpijski pokret i kako to izgleda. I sama ta manifestacija i taj protokol otvaranja i zatvaranja olimpijade ih educira na što bi to trebalo izgledati. Što je onda, u stvari, evo, recimo to tako krajnji cilj olimpijade? Poticanje djece na što veću tjelesnu aktivnost, pogotovo u današnje vrijeme kada je sedentarni način ponašanja, kada djeca su sve više na mobitelu i tako dalje. Mislim, to je jedna tema koja bi se posebno, cijela emisija bi mogla biti o tome. Ja kao dugogodišnji profesor koji sam predavala u osnovnoj školi, mi smo se svojevremeno borili da kao kolege i stručnjaci radimo u razrednoj nastavi od 1. do 4. razreda. Međutim, sva znanost i sve ukazuje na to da je i to kasno i da bi mi trebali upravo ući u vrtiće i krenuti sa radom i sa djecom već od 4. godine. Što poručiti evo svim natjecateljima uoči 18. olimpijade dječjih vrtića? Možete vi, Igore, pa onda ćemo profesorci dati riječ. Da dođu, sudjeluju i pobjedit će oni koji su najbolji, koji su najviše trenirali, koji su se najbolje spremili za ovo. Najbolji dobiju medalje, ali imamo i nagradu za fair play, tako da je i taj fair play jako bitan u svemu ovome. Profesorica, evo što ćemo za kraj poručiti? Pa evo, ja bih pozvala sve mame, tate, bake, djede, braću, sestre da dođu podržati svoje male olimpijce. I evo, nadam se da će ove godine biti najveći broj gledatelja, da ćemo imati lijepo vrijeme, da nas ova kiša neće spriječiti i da evo, od tih ovogodišnjih sudionika da ćemo imate nove Žuljeviće, nove kategorizirane sportaše. Evo to me posjetio kolega Igor, da izdvajamo sredstva za te kategorizirane sportaše. Imamo jako puno u Kaštelima, evo ponosni smo na njih. Znači, osim ovih kolektivnih sportova, imamo veliki broj kategoriziranih sportaša u individualnim sportovima. Evo, toliko za najavu i mi naravno se priključujemo lijepim željama i evo zaista neka pobjede najbolje i želimo vam uspješnu realizaciju olimpijade i ove godine. Hvala. Hvala.
ako me ikad poželiš minjati poslo, straj me da ne poludiš. Nisu me mogle krotiti ni ruke gospodnje, di bi mogla srićo ti. Probale su to i druge divojke, probale pa redom pobigle. Probale su to i luđe od tebe, sve dok nisu same shvatile da je drugo ime za me pokora. Lipotice odriši sidro od mene i otisni se svito, di te odvede svaka ruža koja svita, triba vodu a ne sol. Ja sam čovjek srca kruta koji nudi samo bol. Lipotice odriši sidro od mene i otisni se svito, di te odvede tvoji suzani za vridan, niti toplo prodira, jer je drugo ime za me pokora. Nisu me mogle krotiti ni ruke gospodnje, di bi mogla srićo ti. Probale su to i druge divojke, probale pa redom pobile. Probale su to i luđe od tebe, sve dok nisu same shvatile da je drugo ime za me pokora. Lipotice odriši sidro od mene i otisni se svito, di te odvede svaka ruža koja cvita, triba vodu a ne sol. Ja sam čovjek srca kruta koji nudi samo bol. Lipotice odriši sidro od mene i otisni se svito, di te odvede tvoji suzani za vridan, niti toplo prodira, jer je drugo ime za me pokora. Lipotice odriši sidro od mene i otisni se svito, di te odvede tvoji suzani za vridan, niti toplo prodira, jer je drugo ime za me pokora. Jer je drugo ime za me pokora. Jer je drugo ime za me pokora. Vrijeme je za temu tjedna, izbori u Hrvatskoj za Europarlament. U
U 6 godina koliko je Hrvatska u Europskoj uniji, ovo je 3. put gdje su Hrvati izašli na birališta i birali svoje zastupnike i predstavnike u Europskom parlamentu. Ovog puta, zahvaljujući Brexitu, biramo 12 ljudi koji će nas predstavljati u Europskom parlamentu. Na samom početku konstatacija da iznenađenja zapravo nije bilo i da su sve one ankete koje su predviđale više manje ovakav rezultat na kraju plus minus bile u pravu. Treba napomenuti kako je izlaznost ovog puta malo veća. Isto tako treba napomenuti kako je znakovito veća izlaznost u zemljama Europe, cijeloga svijeta. U 46 zemalja se dakle glasovalo za 12 hrvatskih europarlamentaraca i izlaznost je, kao što sam rekao, izvan Hrvatske znatno veća nego što je bila prošli put. Evo što su zapravo tijekom večeri i kako su reagirali pobjednici, ali i neki gubitnici. U izbornom stožeru HDZ-a pri objavi prvih rezultata vladala je pozitivna atmosfera. Evo smo u društvu s Ivanom Maletić, našom starom zadnicom, koja sada naravno obnaša jednu isto tako važnu i zahtjevnu poziciju u Europskoj uniji. Zapravo povećanje interesa i izlaznosti ove godine pokazuje i povećanje zapravo našeg interesa prema Europi. Koliko smo do sada mi zapravo pokazivali interes i koliko zapravo u budućnosti taj interes može rasti, s obzirom na golu činjenicu da zapravo 3/4 zakona koje sada primjenjujemo zapravo dolaze iz Brisela. Tek 1/4 je zapravo, ajmo reći, lokalnog značaja. Koliko smo zapravo shvatili tu lekciju po vama? Pa još uvijek naravno smo u procesu učenja i dobrog uključivanja, ali mislim da evo i ovi izbori već pokazuju da svaki put iz godine u godinu sve više napredujemo, sve nam je više jasno što znači Europska unija i koliko zapravo benefita ima i za nas ovdje u Republici Hrvatskoj, tako da mislim da će još u sljedećih 5 godina to biti intenzivnije i bolje i kvalitetnije. Koliko ćete zapravo voditi računa o tome da i neke regije koje možda nisu toliko razvijene zapravo stanu bok sa razvijenim regijama? Koliko je to zapravo važno u vašoj agendi? Pa to je jedan od prioriteta djelovanja Hrvatske demokratske zajednice u Europskom parlamentu i do sada. To je jedan od prioriteta naših zalaganja na nacionalnoj razini, zalaganja predsjednika Plenkovića u Europskom vijeću, a jasno je da će to ostati i u sljedećem 5-godišnjem razdoblju. U tom kontekstu iznimno su bitni pregovori o višegodišnjem financijskom okviru, o proračunu Europske unije za sljedećih 7 godina, od 2021. do 2027. godine. Jasno je da zbog svih novih izazova koji se tiču i sigurnosti, i migracija, i potrebe održavanja konkurentnosti, će više europskih sredstava morati biti usmjereno na te ciljeve. Evo, jake snage Brača su ovdje u Zagrebu. Prije svega, noć je lijepa, ovdje je dobra atmosfera u HDZ-u. Jeste li vi, evo, osobno očekivali ovakav rezultat? Jeste li zadovoljni s ovim rezultatom koji je postigla Hrvatska demokratska zajednica? Da, izvrsna je atmosfera i jako sam zadovoljna s rezultatom. Evo, kao što vidite, svi se veselimo i čekamo konačne rezultate u 11 sati. Atmosfera u stožeru HDZ-a splasnula je u trenutku kada je HDZ izgubio jedan mandat i izjednačio se sa SDP-om. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković čekao je konačne rezultate nakon čega se obratio medijima. Ono što se dogodilo na ovim izborima, očito velika disperzija glasova, dakle veliki broj listi gdje su se svi angažirali da privuku određeni broj birača. U takvim okolnostima očito je da nekakvih 1000 ili 1000 i nešto glasova HDZ-a u ovom trenutku nedostajalo za 5. mandat. S te strane mogu reći da nisam zadovoljan, ali sam zadovoljan s time da smo išli samostalno, da smo osvojili 4 mandata, da će naši zastupnici nastaviti raditi posao u provedbi naših europskih ambicija. Čestitam također i svim drugim kandidatkinjama i kandidatima, budućim zastupnicama i zastupnicama koji su dobili povjerenje hrvatskih građana i koji će također, uvjeren sam, zastupati nacionalne interese svakog iz kuta svoje političke opcije u idućem sazivu Europskog parlamenta.
SDP-ovi kandidati zadovoljni su s postignutim rezultatima, na nacionalnoj razini osvojili su 18,8% glasova, odnosno 4 mandata. MOST je politička stranka koja spada u najveće gubitnike na ovim izborima. Na nacionalnoj razini osvojili su tek 4,67% glasova, s kojima nisu uspjeli prijeći izborni prag. Razgovarali smo sa zastupnikom MOST-a Nikolom Grmojom nakon prvih objavljenih izlaznih anketa. Mi smo napravili sve što smo mogli, dali smo sve od sebe kao i uvijek u Hrvatskom saboru. Kao što sam rekao, hrvatski građani će na kraju donijeti pravorijek o tome kakva je bila naša kampanja, ali žao mi je što više ljudi nije izašlo na ove europske izbore. Mi smo platforma koja je sastavljena od lokalnih lista i trebalo je ljude uvjeriti da su ti izbori važni, jer MOST u zadnjim anketama na nivou države raste, ali očito nismo sve te glasače koji nas simpatiziraju, ako bude ovako, dobili da glasaju za nas na europskim izborima. Ali mi ćemo se i dalje, to sam rekao sada i vašim kolegama, boriti najžešće što možemo u Hrvatskom saboru. Najveće iznenađenje ovih izbora je Mislav Kolakušić, sa 7,89% glasova osvojio je jedan mandat za Europski parlament, a na konferenciji za medije govorio je o daljnjim potezima. Dakle, bit ćemo nezavisni, jer ne želimo sudjelovati u donošenju odluka kojih je većina na štetu hrvatskog naroda. Cijelo vrijeme se priča, morate biti dio velike grupacije, jedino tako možete nešto ostvariti. Oni koji su dijelovi velike grupacije su dizali ruke za brojne odluke koje su bile na štetu hrvatskog naroda. Da bi se bilo šta u Hrvatskoj moglo promijeniti, morate imati podršku 600 000. Dakle, ovo je bio prag koji sam ja odredio da bih uopće ušao u politiku. 80 000. Prešli smo ga, imamo 85 000. I hvala građanima još jednom na tome. Dali su mu podršku, ali za promjene koje su potrebne, potrebno je minimalno 600 000 građana. Građani će imati, ajmo reći, popravni ispit već na ovim sljedećim predsjedničkim izborima. Na nedavnoj komemoraciji blajburškim žrtvama bile su i kamere televizije Jadran. Evo što smo zabilježili. Na ovogodišnjoj komemoraciji se okupilo više od 10 000 hodočasnika, a shodno tradicije započela molitva na groblju u obližnjem Unterleubachu. Potom se kolona predvođena velikim brojem svećenika uputila ka Blajburškom polju, gdje je svečano započela molitvom, a potom svetim misnim slavljem. Brojni saborski zastupnici su sudjelovali u novogodišnjoj komemoraciji. Moje mišljenje da je svaki Hrvat treba ovdje biti na današnji dan, ako ne tjelesno, ono barem u mislima i u srcu, podijeliti dio ovog sjećanja i pijeteta na one koji su ubijeni za ono za što nisu bili ni krivi mnogi, da se jednom za svagda razreši na ovome mjestu pomirba svih Hrvata, ali je evidentno da mnogima ta pomirba u Hrvatskoj još ne odgovara. Danas sam ovdje došao sa 50 prijatelja branitelja s autobusom iz Vinkovaca, Vukovaraca, Vinkovčana, pripadnika specijalne policije i gardijske brigada, koji bi isto, da smo izgubili u Domovinskom ratu bitku, vjerojatno bi ih snašlo ko zna koliko križnih puteva. A i činjenica je da i veliki dio onih koji nisu osjetili na svojoj koži sve nedaće hrvatskog naroda, misle da se to negdje daleko nekom drugom događa i da se ne može ponoviti. Ukoliko budemo zaboravili ono što nam se dogodilo, moglo bi nam se i ponoviti. Oni ove žrtve ovdje dva puta ubijaju. Ubili se ovdje i mi ubijamo zaboravom. Pravu golgotu tijekom Domovinskog rata proživjeli su žitelji Škabrnje. Zapovjednik obrane mjesta zna kako je proživjeti strahote, mučenja, strijeljenja i likvidacije.
S obzirom na sve ono što se je radilo da se onemogući ovaj skup i sve ono što se radi da se onemogući, evo i danas je rijeka ljudi došla da oda dužno poštovanje nevino prolivenoj krvi. Onim koji su bez suđenja i bez suda i suđenja osuđeni, a oni koji su to radili i njihovi potomci željeli bi da se o njima ništa ne zna i da se sve zaboravi, ali dok je hrvatskoga naroda, domoljuba i Hrvata, ovo se zaboraviti neće i ovo je sveto mjesto hrvatskoga naroda. Izaslanstvo Hrvatskog generalskog zbora je predvodio glavni tajni general bojnik Marinko Krešić. Danas smo se dolgužili pokloniti žrtvama nevino stradali naših pradjedova i drago mi je da je velika kolona i da je dostojanstvo vlada na Blajburgu, tako i treba vladati. Ovdje smo se došli pokloniti za sve one nevine žrtve i za onu patnju hrvatskog naroda. U kratkoj izjavi saborska zastupnica gospođa Bruna Esih je kazala kako zna gdje joj je mjesto, pogotovo kada se odaje počast žrtvama križnog puta. Naravno, zato što znam gdje mi je mjesto i svi ovi ljudi ovdje koje vidite znaju gdje mi je mjesto, bez obzira na sve preporuke, na sve zabrane, kao što je bilo od početka 60-ih, tako će se i nastaviti i dalje u budućnosti. Brojni političari i saborski zastupnici iz naše županije su nazočili na komemoraciji na Blajburškom poljanu, a evo sa koliko empatije i emocije sve ovo proživljava naš dožupan Luka Brčić. Ovdje sam u ime Splitsko-dalmatinske županije da izrazim empatiju, poštovanje prema svim nevinim žrtvama. Napominjem ovaj strašni događaj koji je zasigurno velika rana, nezacijeljena rana na tkivu hrvatskog naroda. Moramo uvijek sjećati se, osuđivati, jer taj događaj se dogodio nakon završetka rata, znači nenaoružani ljudi, mnoštvo djece, žena i najslabijih, bez ikakve presude doživjeli su ovdje mučeničku smrt i to je ono što nas zadužuje da spominjemo, da se borimo za istinu i da se ovako ništa nikada više ne dogodi u hrvatskom narodu. U svojoj propovjedi krčki biskup Ivica Petanjek je poručio da hrvatski narod ima pravo i da treba očuvati sjećanje na svoju prošlost te odati počast svim žrtvama, te se usprotivio svima koji mu usporavaju pravo na to. Nakon 74 godine ponovno smo na mjestu s kojeg je započeo križni put našeg naroda. Već taj naziv, a ne neki drugi, znak je da je naš narod svoju poratnu sudbinu vezao uz križni put Isusa Krista i da mu je upravo to ime davalo snagu da na svom križnom putu ne posustane, nego podnese svaku bol i patnju vjerujući da nakon križa dolazi proslava uskrsnuća. Prije nego će se predati u ruke neprijatelja, Isus Krist je sa svojim učenicima blagovao svoju oproštajnu večeru i naredio im da i oni to čine njemu na spomen kad god se okupe u njegovo ime. Tijekom 2000 godina crkva je ostala vjerna Isusovom mandatu, svjesna da će kroz povijesni hod moći odgovoriti svim izazovima svijeta samo ako u njoj bude živa svijest i uspomena na spasensko djelo Isusa Krista. Ovdje slavimo Euharistiju za sve stradalnike našeg naroda, jer smo uvjereni da dok god njihovu žrtvu sjedinjujemo s Isusovom žrtvom, ne dopuštamo da spomen na njih bude izbrisan iz memorije našeg naroda i što više da su skrsnulim gospodinom dožive nebesku proslavu. Pokojnici nisu pokopani onda kad ih se pokopa, nego onda kad ih se zaboravi.
Molitva i uspomena na njih jedino je što im možemo dati i što nam nitko ne može oduzeti. Uspomena ili sjećanje je temeljno obilježje čovjeka koje daje smisao cjelokupnom njegovom životu. Ako se čovjeku oduzme sjećanje, svodi ga se na razinu ispod životinje, a znamo da svaka životinja ima neki oblik pamćenja. Budući da mnogi od nas svoje djedove nikad nisu upoznali, zahvalni smo svojim bakama i roditeljima koji su tijekom svih tih godina u nama podržavali živu svijest naše pripadnosti. Vjera u Isusa Krista i sjećanje na naše pretke davalo nam je i daje nam snagu da izdržimo u prošlim i sadašnjim vremenima, kad nam se silom hoće izbrisati pamćenje. I ovakva okupljanja kao što je ovo, pokazatelj su da se narodu ne može oduzeti pamćenje, jer dobro znademo na što sliči čovjek koji ga je izgubio. Ne samo Isus Krist, nego cijela povijest spasenja i biblijska baština kao takva temelje se na sjećanju i pamćenju. Bog se sjeća svoga naroda, Bog se sjeća svojih obećanja, svoga saveza i potiče svoj narod da ne zaboravi saveza koji je Bog sklopio s njima i njihovim očima, očevima, da se sjećaju čudesnih dijela Božji, da prenose tu baštinu s koljena na koljeno. Ako sam Bog upozorava da se ne smiju zaboraviti prošli događaji i da na njima treba učiti, tko bi se usudio usprotiviti se Božoj riječi i Božjem zakonu? Neka svi oni do koji dopire ovaj glas i slika pokušaju shvatiti da ne mogu uništiti ovakva okupljanja, jer nama uz prenošenje sjećanja na prošle događaje naše bake i roditelji naše bake i roditelji nisu prenijeli mržnju, nego uspomenu u svjetlu kršćanske vjere. Nismo danas ovdje zato što nekoga mrzimo, nego zato što svoje volimo i za njih se molimo i njihov život Božjem milosrđu preporučujemo. Vjerujemo da je Božja riječ vječna i da ima neprolazno značenje i da je u njoj dana poruka i mladima i starima i zdravima i bolesnima i živima i pokojnima, te se stoga želimo nakratko zadržati na ovim liturgijskim čitanjima koja se danas čitaju u cijelom katoličkom svijetu. Pokrovitelj ovogodišnje komemoracije bio Hrvatski sabor, a osigurao ju je veliki broj austrijske i hrvatske policije.
vodite vlastito imanje i posao želite podići za stepenicu više? Od sada rastite lakše uz jamstva Ministarstva poljoprivrede i HAMAG Bicroa. Jamstva pokrivaju i do 80% glavnice kredita. Na obrtna sredstva možete potrošiti i do 30%, a sve uz otplatu do 15 godina u vašoj banci. Srežite brige i gradite budućnost uz jamstva za ruralni razvoj. Sufinancira Europska unija. Prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu. I baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje, jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju.
U idućim minutama predstavljamo projekt ICT Županija. Naši gosti u studiju su Helena Librenjak, direktorica tvrtke Atos Split, podružnica IT internacionalne tvrtke. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. S nama je i Damir Brčić, voditelj projekta ICT Županija. Lijep pozdrav, dobro došli. I profesor doktor Saša Mladenović s Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Splitu i voditelj EDIT osnovne škole. Lijep pozdrav i vama. Dobro nam došli. Evo, gospodine Brčić, za početak idemo onako školski za šire gledateljstvo. Što je projekt ICT Županija? Kad je pokrenut? Koji mu je cilj? Evo, jedan uvod. Projekt ICT Županija je, znači, projekt koji je Županija pokrenila s ciljem da zaista posebno i dodatno razvije IT sektor, znači informatičku industriju. To je, kao što svi znamo, već jedna zaista perspektivna grana i vrlo isplativa u cijelom svijetu, tako i kod nas. Teško je razvijati industriju u nekim područjima gdje su drugi jaki, kao u Njemačkoj autoindustrija, u Kini, brodogradnja, evo što vidimo i ovih dana, ali postoje neka područja, neke niše gdje i mi, ove male države, imamo područja da se razvijemo i da se kvalitetno kvalificiramo na svjetsko tržište. Znači, IT sektor, informatička industrija je jedno od tih područja. Županija je to prepoznala i jednostavno smo odlučili da strateški podupiramo cijeli taj sektor. Za to su nam bili potrebni, naravno, partneri, evo, zato su tu i kolege, znači, iz predstavnici naših lokalnih IT tvrtki, znači, tu su predstavnici, znači, fakulteta koji su tu imaoci znanja i surađujemo i sa udrugama informatičkim, zaista svim onim koji se bave na bilo koji način sa informatičkom industrijom. Nastavimo ih kao jedna ustanova regionalna pomoći na razne načine, znači sve i tvrtke i uključiti u tu priču fakultete na taj način da jednostavno oživimo i dignemo tu industriju da postane jedno od značajnijih sektora. Korištenje interneta, brza uspostava komunikacije postala naša svakodnevnica, zapravo nešto što se podrazumijeva. To je ona prva vidljiva razina golemih mogućnosti zapravo. Kako Hrvatska stoji u ICT sektoru, koliko je zaposlenih, koliki je prihod, kako stojimo u našoj županiji? Evo malo, jedna slika. Pa ovako, ono, mi se fokusiramo nekako u onom području gdje možemo nešto napraviti, to je županija. Pa ću ja govoriti o županijskim razmjerima. Znači, informatički sektor našoj županiji se sastoji od nekakvih 250 IT tvrtki, malih, srednjih i, evo, Ericsson kao najveća, i u njemu radi oko 1500 stručnjaka. To možda nisu ovako velike brojke u jednom konačnom iznosu, ali ono što je bitno, ta industrija je jako isplativa svugdje u svijetu, tako i kod nas. Ono što je posebno bitno i možda naši sugrađani ne znaju, velika većina ovih tvrtki koje sam spomenuo već sada, znači, izvoze svoje proizvode, usluge vani, znači zarađuju zaista lijepe iznose na svjetskom tržištu i praktički su izvoznici. I to je ono što našoj industriji najviše treba. U drugim područjima je to vrlo teško, u ovom sektoru je, neću reći lako, ali izvedivo. Znači, zato što vam je danas dovoljno, znači, za biti uspješan na svjetskom tržištu, jako malo zvuči jednostavno, ali najbitnije je znanje, znači kvalificirani, znači stručnjak, računalo, internet, veza, ured. Zvuči jednostavno, ali tu se ujedno krije trenutno najveći problem ovog sektora, a to je dovoljan broj, znači, kvalificiranih stručnjaka. Kad bi to imali, ova bi grana kod nas mogla bilježiti još veće brojke i uspjehe. Kakve je korak, odnosno mjere županija već napravila u realizaciji projekta ICT, evo, i što je ono što slijedi? Pa mi smo tu krenili ono kao što bi zaista trebalo raditi, ozbiljno, promišljeno, znači radimo neke višegodišnje korake, o tome će malo više i kolega Mladenović, znači pokrenuli smo zaista neke strukturne promjene. Kroz ove dvije godine smo obučili skoro 1000 djece da se upoznale sa osnovama programiranja, da znaju izraditi nekakve jednostavne web stranice, aplikacije, oni su ušli u taj svijet. Znači, želja nam je kroz par godina da zaista par tisuća učenika, što osnovnih, što srednjih škola, se upoznaju sa informatičkom industrijom, svijetom programiranja i da oni jednostavno u sljedećim godinama budu ona nova snaga, dodatan broj, znači, kvalificiranih stručnjaka koji toliko je potreban razvoj ove industrije. Osim toga, županija potiče, znači, to smo pokrenuli znači, školu programiranja EDIT smo pokrenuli u 20 škola, praktički u 9 naših gradova. Znači, nismo to želi samo koncentrirati u Splitu, nego praktički smo vodili računa o svim našim gradovima i općinama.
Druga stvar, isto jako bitna je razvoj poduzetništva. Znači, na FESB-u smo pokrenuli naš predinkubatorski centar i studentski coworking. Tu potičemo studentske projekte poduzetničke. Oni su, znači, ona grana koja se najprije treba uključiti u svijet poduzetništva IT-a i tu ih potičemo. Osim toga, evo, županija je pokrenula upravo u vašem susjedstvu na Ruđera Boškovića 25, znači bivši Vartex, preuređenje, znači, zgrade na 4 etaže, 1500 kvadrata, gdje je trebao biti moderan, znači, IT inkubator i coworking, znači, za cijelu informatičku lokalnu scenu u našoj gradu i županiji. Uh-huh. Znači, pored toga, evo, sponzori smo svih IT konferencija, poput Shifta sada, uh-huh, evo, 30. i 31.5. Uh-huh. gdje pozivamo sve. Znači, željena je da zaista pomognemo cijelu našu zajednicu i ono, na sve načine, ako je moguće, županija je već nešto napravila ili će, ili poduzima. A može li se računati u budućnosti na pomoć države? Pa, gledajte, na toj razini, ja? Mi smo odlučili da jednostavno, kao najveća županija u državi, osim grada Zagreba, nije potrebno da čekamo da se neko drugi uključi. Uh-huh. Mi smo krenuli sami, jer trebalo je ovo napraviti prije 20 godina po procjenama kolege iz struke i mene. A, međutim, kad god krenuo, dobro je. Evo, županija je krenula sama. Mi se nadamo da će i država ovako isto ozbiljno, uh-huh, shvatiti ovaj sektor koji je propulzivan i perspektivan, da, i da će se to uključiti. A je li nedostatak IT stručnjaka zapravo najveći problem? Recimo, koliko je ovog trenutka nedostaje u odnosu na mogućnosti zapošljavanja u Hrvatskoj? Ja? Da, to je trenutno zaista najveći ograničavajući faktor ove informatičke industrije. Kod nas svake godine u gradu Splitu trenutno sa postojećim tvrtkama nedostaje 250 kvalificiranih stručnjaka. Naše tvrtke, kada bi imali veći broj stručnjaka, jednostavno bi puno veću količinu posla mogli ugovarati i razvijali bi se. Strane podružnice koje imaju strašno dosta upita da ode otvore svoju podružnicu i razvijaju biznis kod nas, jednostavno zatraže 100-200 programera, a to je ono što mi ne možemo napraviti i teško ćemo sljedeći par godina. I priča tu prestane u početku. Ako uspjeva naša priča zajedno sa partnerima, znači sveučilištem i tvrtkama, dignemo broj kvalificiranih stručnjaka, onda ovaj naš sektor zaista može rasti, širiti se i biti još puno perspektivniji i jači. Gospođo Librenjak, evo, kazali smo, direktorica ste tvrtke Atos Split, podružnica internacionalne IT tvrtke. Što je vas privuklo IT području, evo, za početak? Pa ja bih rekla da je to nekako išlo svojim tokom još od, uh-huh, od srednje škole. Ja sam dijete inženjera, pa jednostavno to bilo, uh-huh, prirođeno da će, uh-huh, biti u tom smjeru i ja. Bilo je tu matematika ili informatika. Uh-huh. Informatika je na kraju presudila, tako da sam danas, da, u IT svijetu. Kako je s tvrtkom bilo u početku i poslije iskustva koja su dolazila, evo, malo jedan presjek? Pa, ne znam koliko znate, znači, Atos u Splitu je u principu nastavak Siemensa koji je postojao tu od 99. godine i to je, rekla bih, bila među prvima jedna svjetska firma koja je otvorila svoju podružnicu u Splitu, zapošljavala je preko 100 inženjera, razvijala je u to doba softvere za mobitele, uh-huh, koji su bili vrlo popularni u to doba. Tako da ta jedna tradicija postoji već dugo godina. Pred dvije godine postali smo dio druge korporacije, to je Atos. Atos je europski broj jedan IT kompanija, peta u svijetu, tako da imamo vrlo širok dijapazon usluga koje radimo i tu iste te stvari radimo odavdje iz Hrvatske. Znači, mi smo na tri lokacije, u Osijeku, Zagrebu i u Splitu, i svoje usluge pružamo svugdje u svijetu. A gdje smo u usporedbi sa svijetom, evo, što se tiče uopće IT područja? Pa ja bih rekla da dosta dobro pratimo i trendove, da dosta dobro pratimo i ono što se događa u svijetu i nastojimo držati korak sa svima. Čak bih rekla da u određenim područjima stojimo i bolje, tako da u principu i u suradnju sa ICT županijom, sa sveučilištem, odnosno sa fakultetom i FESB-om i PMF-om. Čak organiziramo i određene organizacije poput meetupa na temu umjetne inteligencije, tako da ja bih rekla da jako smo dobri. A inače, vaše mišljenje, evo, i o projektu ICT županija, bilo je tu aktivnosti u nekoliko navrata, Atos Split i županija, kako je to izgledalo?
Pa ja ću vam reći da je to nešto što je nedostajalo. Znači svaka kompanija u Splitu je imala nekakvu svoju inicijativu. Međutim, to nije moglo zaživjeti na jednom većem nivou. Dosta je teško okupiti se međusobno, tako da ono što je ICT napravila, odnosno taj projekt ICT Županije, napravilo je to da je okupilo ICT tržište u Splitu i osiguralo da se to na jedan sistematski način rješava. Da. Tako da nama je cijela ta priča, ideja vrlo pozitivna. Mi ćemo je nastojati podržati dalje kao što smo je do sada i gurati da se to dalje razvija kroz naše doprinose i tako dalje. Tako da tu smo za kolege. Profesore Mladenović, evo, bez većeg broja IT stručnjaka nema ni velikog napretka u gospodarskom ni u drugim područjima. Vi ste voditelj EDIT osnovne škole, kako smo kazali u uvodu. Kako je organizirana, tko su polaznici, otkad djeluje, kakav je interes za sada barem? Pa, krenut ću prvo od interesa. Interes je izniman, dakle, djeluje ovo drugu godinu. Tražilo se mjesto više. Ove godine, iako je organizacijski bilo izazovno, jako mi je bilo drago što smo morali organizirati dodatne tri grupe za sve one polaznike u čijoj se školi lokalno nije održavao EDIT program. Dakle, ono što je značajno za napomenut, da se radi o što u osnovnim, što u srednjim školama 600 djece, 20 škola, 9 gradova. Dakle, govori to o ideji policentričnog razvoja županije i o činjenici da sa IT-em možete prodrijeti i do najmanjih mjesta. Tako, ako pogledate koji je značaj cijelog ovog projekta, osim same proizvodnje stručnjaka, mislim da je važnije što se djeluje na djecu u ranoj dobi. Dakle, istraživanja pokazuju kako je najvažniji period u životu djece negdje 7. i 8. osnovne, kada ih treba izložiti pojedinim aktivnostima koji će im pomoći u određivanju onoga što će kasnije biti. Prirodoslovno-matematički fakultet bavi se između ostalom izobrazbom nastavnika i informatike, i matematike, i fizike, i biologije, i kemije, dakle cijelog jednog STEM područja. Tako da kroz ovaj projekt uspijevamo nekako pomiriti različita područja. Želimo pokazati da je IT okosnica različitih znanosti. I pokazujemo u biti djeci da računalo nije samo nešto s čim se mogu igrati, već da je alat kojim se može pokazati kreativnost. Rezultate našeg rada možete vidjeti ako otiđete na stranice i pogledate njihove radove. Dakle, ako pogledate recimo radove učenika osnovne škole, ne bi ih se posramile ni neke tvrtke. Tu se vidi prije svega timski rad, što je danas vrlo značajno, naročito za IT sektor. Vidi se kreativnost, ali vidi se isto tako i pismenost, i osjećaj za lijepo, i jedna pozitivna atmosfera. Ono bez čega EDIT ne bi postojao, odnosno oni bez kojih ne bi postojao, su prije svega nastavnici. Jer EDIT je specifičan po tome što dodatno u suradnji s nastavnicima iz lokalnih škola provodimo ovako složeni program. Dakle, treba opet naglasiti ulogu nastavnika, ulogu škole koju se s ovim projektom lagano vraća na ono što je nekad bila. Dakle, škola više nije samo mjesto gdje idete po ocjene, škola je mjesto gdje idete i po zabavu i gdje se možete kreativno izraziti. A što mogu, da tako kažem, polaznici nakon završetka škole ove EDIT? Za što su osposobljeni? O osposobljavanju sad trebamo razlikovati osnovne i srednje škole. Što se tiče osnovnih škola, sigurno da su djeca sposobna izraziti neke svoje ideje i ne biti samo potrošači IT tehnologije, već mogu i kreirati nekakve sadržaje. Sadržaje koje mogu objaviti na webu, dakle, radi se i o osnovama programiranja. Nešto je skromnije programiranje u smislu JavaScripta i ostalih tehnologija koje se u webu rade, ali recimo oni koji su se vratili po još ove godine, a to je napredni tečaj, izradili su mobilne aplikacije koje su u sebi imale ugrađene sve one klasične elemente na koje smo danas već navikli, od geolokacije, karata, preporuka i tome slično. Dok za one koji su tek počeli nekakav svoj put u IT sektoru, u stvari se pokazalo da mogu izraditi i osmisliti stranice na zadanu temu. Ovog puta tema je bila ekološka, dakle eko županija, gdje se pokušava kroz IT sektor isto tako potaknuti i nekakve vrijednosti koje idu van samog
van samog IT sektora. Da. I evo, kao profesor Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, što biste poručili učenicima, posebno osnovcima, koji žele u IT zanimanja? Ono što im mogu poručiti, to je da ne gledaju samo IT zanimanje, pa ni PMF, kao mjesto gdje će studirati jednu stvar, već da gledaju IT sektor kao mogućnost kreativnog izražavanja i rada bilo gdje danas. Dakle, ako se želite baviti nekim dijelom medicine, a u IT sektoru ste, možete to napraviti. Ako, evo sad ako pogledamo ovdje ove kamere koje nas snimaju i ovaj program koji ide uživo, također se možete baviti i time koristeći se nekim tehnologijama za koje vas možemo osposobiti na Sveučilištu u Splitu, prije svega na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu i na FESB-u, a onda još i nekim odjelima Sveučilišta. Dakle, jedino što vam treba, treba vam puno truda, treba vam strpljenja, jer do znanja se ne dolazi ni brzo ni lako, ali je vrijedno u svakom slučaju. Evo, ja se nadam da smo u minutama koje su protekle uspješno predstavili projekt ICT Županija. Gospodine Brčić, treba li još nešto dodati? Zaključno. Pa evo, vrlo je bitno da se ovim stvarima priča, jer mi bi željeli da se što veći broj naših, znači, sugrađana, znači i stručnjaka, svih struka, možda i prekvalificiraju, zainteresiraju, ali prvenstveno, znači, što veći broj djece da otkrije taj svijet koji je zaista vrlo širok, vrlo perspektivan. Željena je da i što veći broj naših studenata ovlada što kvalitetnijim informatičkim znanjima i za njih radimo dosta edukacija, jer oni jednostavno sljedeći ovaj sveučilišni program fakultetski često puta zaborave na praktične aspekte i ono što moraju usvajati, neke praktične vještine, projektne razmišljanje, znači da sami nešto poduzmu poduzetnički. To je ono što mi isto kroz ovaj projekt i kroz predinkubator PIX na FESB-u potičemo. Imali smo jedan nagradni natječaj gdje smo 5 najboljih studentskih projekata nagradili. Svi su oni sada znači izrazili želju da ga nastave razvijati, a mi to podržavamo i financijski i mentorski. I evo, želja nam je, znači, da se čuje za to, da svi koji imaju, znači, želju da bilo šta poduzetnički razvijaju nekakav projekt, da se slobodno jave, znači, u predinkubator naš PIX na FESB-u. On je svaki dan otvoren. U njemu također djeluje i studentski coworking, znači svi studenti koji nešto već rade, imaju svoje projekte, svaki dan mogu doći, imaju gore kafe, aparat, osvježenje, računalnu učionicu i podršku, znači, našeg osoblja, i zaista mogu razvijati sve ono pametno, kreativno, dobro što može rezultirati na korist svima nama. Evo, tim riječima ćemo zaključiti danas Čakulu s vama. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala. Hvala vam. Dan,
na kraju smo još jedne Čakule na Jadranu. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav.